Ako ste propustili uživo, pogledajte kako je bilo. Prijavilo se više od 50 djece. Klubovi koji su sudjelovali bili su Karate klub Kakato, Judo klub Dubrovnik 1966, Jiu-Jitsu klub Dubrovnik i Aikido klub Aikikai Cavtat. Posebna čast za festival Treće uho bila je i činjenica da su nam u goste došli veliki majstori iz Japana. Sensei Mutsuko Minegishi došla nam je s Guama kao volonter zbog svoje velike ljubavi prema Aikidu i želje da ga proširi posebno među najmlađima. Trenirala je s članovima Aikikai Cavtata. Pošto je tehnički direktor Aikikai Federacije cijele Hrvatske, ona nam dolazi u posjete redovito 2 puta godišnje. Ovoga puta učinila nam je i posebnu čast dovodeći u goste svoga učitelja, senseja Shimamoto Katsujuhi Shihana. Ona ima preko 40 godina iskustva u Aikidu, drži crni pojas 7. dan i do sada je podučavala Aikido više od 2500 djece. Osim što su vrhunski učitelji vještine, poseban talent pokazuju u radu s djecom. Jako smo im zahvalni što su sudjelovali u radionicama borilačkih vještina, ali i posebno što su vodili još neke radionice u sklopu programa Treće uho.